Dobar dan, danas ću vam pokazati jedan recept za kruh bez kvasca. Dvjesto grama polubijelog integralnog brašna i 100 grama bijelog brašna. 2 žličice šećera i žličica soli. Jedan prašak za pecivo. Dvjesto 50 ml mineralne vode i 2 žlice ulja. Sve lagano izmiješati. Ne mijesi previše, samo dok se sve poveže. Tijesto stavite u posudu za pečenje i pecite otprilike 35 minuta na 180 C, uglavnom dok kora kruha postane zlatna i čvrsta.